Dobro večer svima, čestitke organizatorima, ali ja sam znala da će ovo biti fantastično danas. Zapravo ovo je velika pobjeda svima nama koji pokušavamo te naše bolesnike izvesti iz sjene i zapravo osvijetliti ih i pokazati da oni postoje kao jednakopravne osobe kao svi ostali i pokušati im nekako omogućiti što bolji, što ljepši, što ugodniji život. Ono što je meni uvijek draga tema, to je epilepsija i trudnoća. To je nešto što sam naslijedila od svoje prethodnice profesorice Miškov, koja je posvetila dobar dio svog radnog vijeka trudnicama i za mene je to nekako bila zadaća da to nastavim i da pomognem tim našim ženama, trudnicama, da što ljepše, što bolje prođu kroz trudnoću i da ta trudnoća donese puno lijepih stvari na ovaj svijet. Ono kako uvijek razmišljamo o trudnicama, razmišljamo kad dođe žena koja je već trudna, međutim ono o čemu moramo razmišljati to je zapravo da već one naše djevojčice koje imaju epilepsiju i prije same menarhe će jednog dana biti žene koje će željeti biti trudne i da već tad moramo razmišljati o njihovoj budućnosti, planirati njihovo liječenje i vidjeti što i kako dalje s njima. Isto tako razmišljati o tinejdžerkama, razmišljati o ženama srednje dobi, ali isto tako i o ženama koji idu prema perimenopauzi, menopauzi i zapravo cijelo to jedno razdoblje ženskog života učiniti najboljim mogućim u smislu i terapije i kvalitete života. Ako gledamo brojke, relativno mali postotak trudnica ima epilepsiju i mali postotak fetusa bude izložen nekom od antiepileptičnih lijekova. Međutim, ono o čemu moramo razmišljati jest da je svaka žena važna, da je svaka beba važna, da je svaki plod važan i da zapravo svaka trudnoća mora biti važna sama za sebe, jer ona određuje sudbinu toj ženi i ona određuje sudbinu tom djetetu. Ono što je cilj svake terapije, u svakoj životnoj dobi, u svakog bolesnika je zapravo maksimalna kontrola napada uz minimalni broj nuspojava i optimalnu kvalitetu života, pa nam tako to treba biti i kod naših trudnica. Ono što je kod žena specifičnost, za razliku možda od muškaraca, jer uvijek oni kažu ti vaši hormoni, pa upravo tako upside down izgledaju ti naši hormoni cijeli život i uvijek nas muče od rođenja pa sve do onog našeg kraja života. Tako da o njima moramo zapravo razmišljati na način da prije same trudnoće omogućimo ženama adekvatnu kontracepciju, da im omogućimo koncepciju, odnosno trudnoću kad one to žele i kako one to žele, a isto tako da razmišljamo tijekom trudnoće da su zapravo majka i dijete jedan povezani sistem, jedan povezani organizam, odnosno dva organizma u jednom, dva života u jednom i da moramo postići ono najbolje u trudnoći i za majku i za dijete. Ali isto tako ono što se zaboravlja, kad se ta majka i dijete podijele na dva bića svako za sebe, postoji onaj period babinja koji je vrlo turbulentan i za majku i za dijete, u kojem postoji izuzetan psihofizički stres za majku, ali i navikavanje djeteta na svijetu koje je došlo, isto tako i pitanje dojenja i pitanje daljnjeg suživota te majke i djeteta, da bi oni funkcionirali zapravo idealno. Ovo su samo dva slajda da prikažem kako zapravo turbulentno izgledaju hormoni u samoj trudnoći, ali isto tako kako turbulentno osim ove trudnoće porodom dolazi do nagle promjene u hormonalnom statusu žene i kako zapravo ne treba zaboraviti da naši problemi ne završavaju trudnoćom, nego da zapravo treba biti oprezan i u ovom
periodu nakon trudnoće osluškivati zapravo sve promjene koje se dešavaju i samim tim prilagoditi terapiju. Jedan slajd zapravo da se podsjetimo da ova naša beba u majčinoj utrobi zapravo se razvija, to je jedna dinamika i zapravo evo recimo središnji živčani sustav može biti pod utjecajem različitih stresogenih čimbenika zapravo cijelu trudnoću, ali i mnogi drugi organi, tako da to zapravo cijelo vrijeme treba imati na umu. I ovo je možda jedan slajd da vas podsjetim kako se taj naš mozak od onog najranijeg perioda zapravo jako dugo razvija, pa sve do neke dobi adolescencije. Moja omiljena pitanja koja uvijek prikazujem i za kojom je zapravo zgodno prikazati koji su naši problemi kad razgovaramo sa ženama i kad zapravo pokušavamo postići neki optimum u njihovom liječenju, zapravo su pitanja o plodnosti. Kako moji antiepileptici utječu na plodnost? Seksualnu disfunkciju? Pa utječu. Epileptici mogu direktno i indirektno utjecati na seksualnu funkciju, odnosno disfunkciju, a isto tako mogu u žena neki antiepileptici djelovati i na sami hormonalni ciklus, odnosno na funkciju jajnika, tako i da to treba imati na umu. Mogu li uzimati kontraceptive i koje? Postoje li alternativni načini kontracepcije? Također su pitanja koje će nam postaviti naše bolesnice. Naravno, ovisno o terapiji koju uzimaju, mi kao neurolozi moramo im sugerirati koja će za njih biti najbolja kontracepcija, koja će najmanje biti u interakciji sa hormonskim statusom organizma, ali isto tako i s antiepileptikom koju uzimaju i vice versa. Da li je epilepsija zapreka za trudnoću? Vjerovali ili ne, stigma je i tu prisutna. I mnoge bolesnice su uvjerene da zato što one imaju epilepsiju i što se liječe od epilepsije, da one jednostavno još uvijek ne smiju ostati trudne. Naravno, tu stigmu treba razbiti i treba bolesnici objasniti koji su potencijalni rizici, što nam je plan, kako ući u trudnoću. Postoji li loš teratogen utjecaj antiepileptika na plod? Naravno, rizik uvijek postoji u manjoj ili većoj mjeri, kod svakog lijeka, ne samo kod antiepileptika, ali i te rizike treba objasniti bolesnici i sa njom raspraviti koja je najbolja terapija za nju i na koji način se rizik može odraziti na plod. Da li je potreban carski rez? Pa evo nedavno mi je došla bolesnica u naše savjetovalište gdje ona kaže: ja bih htjela carski rez jer sam uplašena, ja imam epilepsiju i tko zna što će mi se sve dogoditi tijekom poroda. Tu je naša uloga objasniti bolesnici da epilepsija nije nužno razlog za carski rez, ali i objasniti da li postoje neki razlozi, na primjer ako je bolest nestabilna, ako nije dobro kontrolirana, ako postoji velika vjerojatnost da se pojavi epileptični napad tijekom poroda ili ako je porod produljen, otežan, onda možemo savjetovati carski rez ili smiriti u protivnom našu bolesnicu, objasniti joj da može roditi prirodnim putem. Isto tako, bolesnice će nas pitati mogu li dojiti svoje dijete. Mi smo im također tu pri ruci da im kažemo, ovisno o antiepileptiku i dozi koju uzimaju, da li u perspektivi postoji mogućnost dojenja ili ne postoji i savjetovati ih o nekim alternativnim načinima ukoliko smatramo da je to nužno. Ono o čemu moramo kod trudnica voditi brigu ili potencijalnih trudnica, nakon što smo stabilizirali epilepsiju, nakon što smo po mogućnosti planirali trudnoću i nakon što su nam one takve spremne ušle u trudnoću, moramo voditi računa i o pratećoj terapiji, jer te naše žene mogu imati različite bolesti koje se javljaju u općoj populaciji, ali mogu imati i neke neurološke prateće bolesti, kao što je multipla skleroza, bolni sindromi, ponekad i mlađe žene mogu imati moždani udar, tako da o svemu tome moramo razmišljati u kombinaciji sa našom antiepileptičnom terapijom. Moramo uvažiti ginekološki aspekt. Nama u KBC-u Sestre milosrdnice
U pomoć dolaze uvijek naši ginekolozi, s njima se uvijek možemo savjetovati, zapravo zajedno surađujemo u praćenju naših trudnica, gdje oni zapravo planiraju jedno ginekološko praćenje, a mi zapravo obraćamo pozornost na nekakve moguće komplikacije i nekako stavljamo crvene zastavice, upozoravamo ih ili se međusobno u direktnoj komunikaciji konzultiramo. Dakle, u konačnici ono što nam je važno, postići kontrolu epileptičkih napada uz adekvatnu terapiju, po mogućnosti da je to jedan lijek, omogućiti najbolje psihofizičko zapravo funkcioniranje naših žena, omogućiti im kad žele kontracepciju, isplanirati trudnoću kada žele i zapravo pratiti ih kroz cijelu tu trudnoću uz minimalni broj nekakvih komplikacija. Ono što smo razvili i na što sam ponosna, kako rekoh, naslijedila sam ovo savjetovalište za trudnice i ono ima zaista dugu i uspješnu tradiciju. Ono što imamo je još i savjetovalište za mlade, gdje zapravo preuzimamo naše mlade bolesnike i bolesnice od naših neuropedijatara i gdje zapravo imamo mogućnost tog već ranog savjetovanja i pripremanja za trudnoće i ta savjetovališta su zapravo otvorenih vrata petkom gdje nije potrebna prethodna narudžba, gdje primamo sve i iz vanjskih ustanova i tu dajemo jedan svoj doprinos, ja mislim, toj destigmatizaciji, dostupnosti i uvijek toploj riječi za sve koji nas trebaju. Ovo je nekakva kratka shema gdje smo zapravo željeli od jedne nezadovoljne, nesretne, zabrinute trudnice napraviti jednu zvijezdu i omogućiti jednom ovakvom prekrasnom, mladom, lijepom životu koji nas sve veseli da dođe na svijet. Evo, puno pozdrava od mene i hvala vam na pažnji.